Stelivanje sa Kristom. To je tema ovog kratkog videa i došlo je očito vrijeme da nešto kažem o tome i u suštini kako Krist uopće ima ulogu u onome što radim u suštini u mojim isceljivanjima. Znači, jučer je bila nedjelja, jel? Ovisi kad gledate, ali u nedjelju uglavnom, sam radio isceljivanje od posljedica abortusa, posljedice za pretke i potomke, znači kroz obiteljsko polje i stablo, i također za žene koje su doživjele ili spontani ili planirani abortus, odnosno pobačaj. I jučer po prvi put, znači u tom isciljivanju, po prvi put se pojavila figura Krista. Pojavila se svijest Krista. To je najblaže kako to na neki način mogu objasniti i opisati. Jel? I sad zašto se pojavio i kako i koja je njegova uloga bila, to najbolje da jednostavno vidite u isciljivanju. Ovo isciljivanje je zaista za sve, jer u našem obiteljskom stablu, u stvari, ja mislim da smo 9 ili 10 generacija išli, da nas je duhovno vodstvo vodilo 9 ili 10 generacija unatrag u čišćenju, stoga ne postoji osoba, čovjek na ovom svijetu koji u svom obiteljskom polju nema abortus, koji nema spontani ili dogovoreni. Tako da kada krenete u to isceljivanje, vidjet ćete koja je bila uloga Krista u tom isceljivanju. Na početku samog isceljivanja, kad to tek krenulo i kad se pojavio, sam rekao ljudima da imamo posebnog gosta u tom isceljivanju koji se prvi put pojavljuje u mom konkretnom isceljivanju i da ću kasnije reći da će se kasnije otkriti. Otkrilo se jer je jednom dijelu isceljivanja on ima ulogu i morao sam to izverbalizirati. Jel? I sada vam kažem nešto što znala je Kristina i znala još samo jedna osoba koja mi je provjeravala tu informaciju. Naime, tamo negdje na jesen, 9 ili 10 mjesec, ja s vremenom i datumima nisam baš super, uglavnom mi je došla, pojavio mi se Krist, možemo ga nazvati pravim imenom, znači Jeshua, možemo ga nazvati Sananda. U suštini, Sananda se meni za vrijeme mog rada s ljudima, znači od 2017. do danas, obraća u nekoliko navrata. Nikad se nije uključivao u isciljivanje do sada, nego bi mi se u nekom trenutku života rada s ljudima, valjda mog preispitivanja, valjda mog, ne znam, sumnje ono što radim, onda bi mi se on znao nekakvu viziju prikazati, zapravo da mi da podršku onome što radim i da zapravo podržava to i da da ne odustanem od onoga što sam počeo raditi, zato što naravno u početku kad sam to sve krenio raditi, mislio sam da sam lud i da umišljam i da tako dalje. Naravno, s vremenom sam sve manje to mislio, zato što u suštini ono što sam radio s ljudima je davalo rezultat i mogao sam vidjeti i događaje iz prošlosti i prošlih života i obitelji i tako dalje. I onda kad svaki put kažu vidite nešto točno, onda nema više tu sumnje, jel? Samo treba vremena da se mozak navikne na to. I zapravo, kao što sam rekao, pojavljiva se u više navrata ovih nekoliko godina, ali nikad u samom isciljivanju. I bio je tu samo kao podrška, da prođem kroz sve te izazove, kušnje koje sam prolazio. I sad na jesen, sad zadnji jesen, znači tamo 9 ili 10 mjesec, mi se obratio
i rekao mi je da ću raditi u njegovo ime, sa njim i njegovim energijama, tehnikama, ne znam kako bi to drugačije, jednostavno s njim. I sad, kad se tako neke nove stvari pojave ili dogode, prva pojava misli i sumnje je ono, Luci, pa sam onda nazvao nekoga tko je puno iskusniji još od mene u tome svemu i kome ja jako vjerujem. I zapravo mi je potvrdila da vidim točno, da vidim dobro, da mi se zaista Krist pojavio, da je to to. I da ću u budućnosti raditi s njim. I na tome je ostalo. Meni je samo bilo rečeno, u suštini naknadno još, pojavio mi se opet i rekao mi je da će mi se pojaviti u drugom mjesecu 2023. U drugoj polovici. I da će biti neka inicijacija, da će nešto će se odigrat za mene, što treba biti, da bi mogao biti dovoljno otvoren, stabilan, čist i predan da radim sa Kristom. Jel? I evo ga, 26.2.2023. po prvi put u isciljivanju mi se pojavio Krist. I s time je započela era mog rada s Kristom. Hoće li se odmah pojaviti u sljedećem isciljivanju koje ću raditi, ne znam. Mislim da će se Kristova svijest, energija i ljubav pojaviti u onim isciljivanjima i onda kada zaista bude potrebno. Evo. Vodići su uvijek tu, anđelu uvijek prizivam, ali ovo je nešto malo drugačije. Tako da, evo, vidit ćemo. Ne znam. Vidite ako hoćete, vidite u tom isciljivanju kakva je energija, a ostalo ću vidjeti, jednostavno zaista ne znam. Uvijek ja dobijem neke najave par mjeseci unaprijed, ali ne dobijem konkretno, dogodit će se baš tako i tako. Jel? Jer onda ne učiš ništa, onda ti neko sve servira na gotovo. Ne. Ok je, ono, dolazi ti neka promjena, nešto, ali šta točno, to je već nešto drugo. Jel? I to je ono što tako se zapravo treba trenirati iscijelitelje. Da imaju pomoć, znači da imaju nebesku pomoć, ali da se uvelike oslanjaju na sebe. Eto ga, toliko od mene ovaj put. Pratimo se i dalje, iscijeljujemo se i dalje. Vidit ćemo šta nam donosi budućnost. Želim vam svako dobro. Ćao!